zašto novi zakon o autorskom pravu i srodnim pravima predstavlja prijetnju hrvatskom glazbenom sustavu. Crvena jabuka vratila se u londonski klub The Grand Theatre i još jednom oduševila publiku. Vladimir Kočić-Zec najavio novi album Tako je to kada se voli. Ivica Šeperić predstavlja spot za pjesmu Ako nekog voliš. Zašto novi zakon o autorskom pravu i srodnim pravima predstavlja prijetnju hrvatskom glazbenom sustavu, ali i pravnom sustavu Republike Hrvatske? Na to pitanje odgovore su dale istaknute pravne stručnjakinje, upozorivši na opasnost za glazbenu industriju koje donose pojedine odredbe novog zakona o autorskom pravu i srodnim pravima. Pozornost je skrenuta prije svega na odredbu koja se odnosi na obvezu koja je nametnuta diskografima, da prema novom zakonu do 21.10.2024. godine ponovno sklapaju ugovore sa izvođačima za korištenje starih snimaka na internetu. Znači, na primjeru, to bi izgledalo ovako. Imamo recimo Josipu Lisac i njezinu skladbu iz 1973. godine na kojoj je sudjelovalo uz nju još nekoliko izvođača što su bili takozvani session muzičari, odnosno studijski izvođači koji su došli u studio, primili su na licu mjesta nekakvu naknadu paušalnu za to što su odsvirali, ajmo reći, jednu sekvencu u njezinoj skladbi i nikada nakon toga zapravo nisu postavljali nikakva, niti dovodili u pitanje da li njima diskograf nešto duguje na ime korištenja kasnijeg te snimke. Sad zakon propisuje da se za sve te stare snimke sa starim, sa izvođačima koji su na njima sudjelovali, moraju zaključiti iznova ugovori u pisanom obliku i da ti stari izvođači koji su tada sudjelovali na snimkama moraju sada izričito potvrditi da su oni prenijeli i pravo za korištenje snimaka na internetu. Ako tako ne postupe, smatrat će se da prava izvođača za njih nikada nisu prenesena, iako se godinama izvršavaju, te će ista krenuti ostvarivati umjesto samih izvođača kolektivna organizacija HUZIP, koja, napominju, nikada nije sudjelovala u nastanku snimke niti ulaganjima ni rizicima, a pripašće joj pravo da za sebe zadržava trošak na ime prava izvođača. Ja sam sigurna da ni jedan saborski zastupnik ne bi dao glas, ne bi digao ruku, da je vidio da se praktički ovdje povlađuje i da je jedan strašna moć jednoj udruzi. Problem je u tome što je ovdje uvedeno jedno rješenje kojim je zapravo položaj diskografa koji je on do sada imao u zakonu, a to je da je on nositelj srodnog prava, da je njega zakonodavac upravo prepoznao kao nekoga ko ulaže u glazbenu industriju i zato mu je pružio dodatnu zaštitu, jer on, em što ima materijalna ulaganja, zapravo je i taj koji snosi rizik hoće li snimka uspjeti na tržištu ili neće. E sad, ovom odredbom je on u stvari stavljen u poziciju u kojoj je izjednačen sa svakim drugim korisnikom. Znači, on umjesto da je vlasnik svoje snimke, on sada sam postaje korisnik svoje snimke. Zakon o autorskom pravu i srodnim pravima sadrži loša rješenja koje ne poznaje niti jedno drugo zakonodavstvo države članice Europske unije, ističe stručnjakinja za ustavno pravo Sandra Marković. I definitivno u ovim osporenim zakonskim odredbama, odnosno koje mi osporavamo, nismo našli nekakav dodatni razlog koji bi opravdao zakonodavca da u pojedinim odredbama zakonskim kojim donosi unese neku retroaktivnu odredbu. Dakle, ovdje doista, kao što smo evo i pričali, radi se o ugovornim odnosima koji su stečeni davno prije, dakle, koji su regulirali nekakav odnos između dvije strane. Dakle, nismo našli ni jedan taj motiv ili taj nekakav razlog koji bi opravdao ovu nespornu, prema nama naravno, retroaktivnost. To vam je sad situacija da danas mi zadiremo u prošlost. Od današnjeg dana idemo u prošlost 50-60 godina, a neko će možda iz budućnosti zadirati u našu sadašnjost, isto tako revidirati sve ovo što je ovaj zakon napravio.
da li će ići ispravljati ili će još možda dublje, polazeći od ove stvari, praktički isto takve mehanizme koristiti i u budućnosti. I onda je to stvarno jedna velika, velika pravna nesigurnost i jedna velika dubioza od kojeg nikome neće biti dobro u ovoj zemlji. Ukoliko Ustavni sud ne donese odluku u roku koji je određen za reviziju ugovora između diskografa i izvođača, odnosno ne poništi zakonsku odredbu, nastaće kaos na sudovima, upozorava Škare Ožbolt. Jedna ozbiljna pravna nesigurnost i praktički, ja bi se usudila reći, ozakonit će se moć jedne udruge da praktički sklapa ugovore, raspoređuje novce i financijski jača. I mislimo doista da je u ovom smislu argumentirano ne na neki način koji bi bio tek toliko da se vidi nekom ne odgovara nekakva zakonska odredba. Mi stvarno mislimo da ona nije ustavna, da su retroaktivne, da je povređeno pravo vlasništva u konačnici, da je povređena sloboda ugovaranja, stečena prava. Ima jako tu baš velikih, lijepih ustavnih instituta, jamstava i prava koje smo našli povređenim ovim zakonskim odredbama. Ministarstvo kulture i medija upozoravaju do danas nije odgovorilo na primjedbe i pitanja koje se odnose na procjenu učinka ovog zakona i njegovu provedbu u praksi kada protekne trogodišnji rok. Nakon gotovo 5 godina od posljednjeg nastupa Crvene jabuke u londonskom klubu The Grand Theatre, jedna od najpopularnijih pop-rock grupa naših prostora vratila se u London. Na istom mjestu održali su jedan od koncerata za pamćenje. Više od 1000 ljudi uživalo je u pjesmama jednog od naših najdugovječnijih i najuspješnijih bendova. Bilo da se radi o pjesmama s prvog albuma benda ili aktualnom Neka nova jutra, pjevalo se sa žerom u isti glas. Koncertno bogata godina Crvene jabuke nastavlja se i ove jeseni nizom nevjerojatnih koncerata diljem regije i Europe. Već za tjedan dana čekaju ih koncerti u Švicarskoj. Nakon što je u rujnu izbacio 2 izvanredna dueta, legenda hrvatske glazbene scene Vladimir Kočiš-Zec najavljuje novi album koji bi mogao ugledati svjetlo dana do kraja ove godine. Na tom albumu koji će se zvati Tako je to kada se voli, po jednoj od mojih već do sada objavljenih pjesama, bit će uglavnom svi zadnji singlovi i usput smo napravili još vrlo, znači naslovni singl smo završili, to je Dolazim ti. Imao sam sreću do sada stvarno surađivati sa odličnim tekstopiscima, sa gospodinom Ninčevićem, sa Stevicom Cvikićem, velim, zaista pravim majstorima stiha kad govorimo o zabavnoj glazbi. Singlom Dan za danom uz pratnju Rokoko orkestra dokazao je kako se jednako spretno snalazi u gotovo svim žanrovima, a sa svojim dugogodišnjim prijateljem i suradnikom Zdravkom Valentinom opjevao svoje lude godine. Mnogi mi kažu, pa nije ti trebalo, malo se zakočio svoj aktualni singl Ti si mi sve. Međutim, nije. To sam smatrao čisto kao jedan izlet, evo, ova tamburaška pjesma mi se sviđala, a Zdravku sam htio na neki način kao mlađom kolegi da ipak da se malo pojavimo, da damo neki značaj toj pjesmi. Svoj prvi bend osnovao je još u srednjoj školi, a nosio je naziv Bisari. Od tada sve do danas gaji jednaku ljubav prema stvaranju glazbe i osvaja srca publike. Znate gdje je tajna uspjeha produktivnosti? Ja se jako volim družiti sa mladim muzičarima, glazbenicima, jer od njih se može jako puno naučiti. Malo se potkrešu krila, ali imaju toliko ideja, toliko svega, a oni opet dosta tu jednu smirenost, da se nadam, prihvaćaju od nas starijih izvođača. I onda uvijek nastaje neka dobra kombinacija. I onda, velim, rađe uzmem mlađeg nego nekog kolegu koji... Jer mladi uvijek te nekako
malo pomaknu u nekom drugom modernijem, ajmo reći, izričaju. Samostalnu karijeru započinje 1991. godine pjesmom Gospodine generale. Pjesme poput Usne boje Venere, Od kada te volim, Malena i mnoge druge, potvrda su da Zec posjeduje neupitan talent kada je u pitanju stvaranje hitova. Možda nije zgorega reći da sam ja prvu audio snimku napravio 1969. godine. To je bila pjesma Anuška, autor Zdravko Korpar, stihovi poetesa pokojna, nažalost. I jedan i drugi su pokojni, Maja Perfiljeva. Znači, sad računate koliko je to godina, koliko sam diskografski aktivan, ali još uvijek vjeran diskografskoj kući Croatia Records, koja se prije zvala Jugotona. Dođi mi još noćas, da je ljepše zaspati. Ove nedjelje u Dalibor Petko Showu pjeva Mija Dimšić. Mija je s Petkom proslavila svoj rođendan, ali i objavu svog prvog albuma na engleskom jeziku. Uvijek je zabavno, uvijek puno iznenađenja, puno izazova. U nekima sam bolja, u nekima sam lošija. Ali bitno je da nam je zabavno i da na zabavan način zapravo gledatelji čuju što ima novo kod nas glazbenika. Mija je premijerno uživo izvala neke pjesme s monologa, albuma koji si je dugo priželjkivala. Pa osjećaj je dosta nestvaran. Samo otvoriti YouTube, Spotify i ostale streaming servise i onako samo vidjeti tu listu pjesama kako sad postoji ono među ljudima, a ne samo u moja četiri zida ili u studiju. Je neopisivo. Evo, toliko sam to dugo htjela i s tolikom smo pažnjom radili na tome i nadam se da će ljudi osjetiti da je stvarno s puno ljubavlju urađen proizvod. Poslušajte pjesme i nasmijte se do suza uz Miju i zanimljive goste. Pozdrav svima, ja sam Mija i ove nedjelje se družimo u Dalibor Petko Showu. Vidimo se. Svaka ljubav nova priča, u ljubavi ima boli, ali srce i tad voli. U ljubavi ima boli, ali srce i tad voli. Ako nekog voliš, voli ga polako, sve što brzo ide, krene naopako. Ako nekog voliš, ko ti srce daje, život mirno teče, ljubav vječno traje. Ljubav to je dar od neba.
žena. Bez ljubavi svijeta nema. Ljubav to je čovjek žena. Bez ljubavi svijeta nema. Ako nekog voliš, voli ga polako. Sve što brzo ide, krene naopako. Ako nekog voliš, ko ti srce daje. Život mirno teče, ljubav vječno traje. Ako nekog voliš, ko ti srce daje. Život mirno teče, ljubav vječno traje. Život mirno teče, ljubav vječno traje.